Nažalost, moram konstatirati da je sreća da imamo godišnjice, pa da se onda, barem zbog pritiska javnosti i slike u medijima, mora primorati vlast i gradonačelnike da stvore dojam da se nešto radi, pa onda tek pod tim pritiskom uoči tog datuma zbrinjuju se određene obitelji i ruše se određene zgrade. Kao što žena dobije ružu možda jednom godišnje za Valentinovo, tako se eto nama jednom godišnje događa obnova, ako i tada. Koliko je naša situacija doista tragična, najbolje pokazuje činjenica da se mi danas veselimo rušenju prve zgrade, umjesto da smo rezali vrpcu na novoj, stotoj obnovljenoj zgradi. Dakle, nama je uspjeh rušenje umjesto da je to stvaranje. Međutim, samo kritizirati obnovu naravno nije dovoljno. Ono što je najviše zabrinjavajuće, činjenica da ove dvije godine se obnova nije dogodila, nije riječ više samo o usporavanju procesa, nego moguće i o uništavanju ili otkazivanju cijele obnove za neko dulje vrijeme. Jer u međuvremenu, kao što je svima poznato, zahvatila nas je inflacija, zahvatili su nas dublji poremećaj na svjetskom tržištu i pitanje je koliko toga sada možemo uopće obnoviti. I to građanima treba jasno reći. Kritika naravno nije dovoljna. Kao konstruktivna oporba osvrnut ću se na nekoliko stvari koje unutar procesa obnove treba što hitnije promijeniti ili ubrzati da bi obnova konačno započela. Jedna od tih stvari je postupak javne nabave. Nedopustivo je da nakon što smo toliko čekali program mjera i dalje očito imamo problem s adekvatnim cijenama jer se obnova, barem prema onome što fond kaže, ne događa zato što nam uporno propada nekoliko javnih natječaja. Ukoliko javni natječaji propadaju, onda treba vidjeti jesu li naše cijene doista prilagođene trenutnom stanju na tržištu i korigirati te iste cijene, a ne čekati 10. javnu nabavu na koju se možda nitko neće javiti. Taj teret naravno plaćaju naši građani. Drugo što je nedopustivo i što treba hitno promijeniti je, ne možemo čekati na stručnjake koji će ocijeniti one projekte koji su se već prijavili u procesu samoobnove. Dakle, da se sada čeka, da se provjeri kontrola njihovih sredstava, da se uopće dođe do tih stručnjaka. Ti stručnjaci trebaju biti spremni i vlast, odnosno fond ili središnji državni ured moraju osigurati da u trenutku kada građani konačno podnesu obrazac, odnosno sami pristupe procesu samoobnove, da im se dalje sve može ubrzati na vrijeme. Od početka se upozoravam i ja ću još jednom podsjetiti na dvije stvari. Prvo, da obnova mora biti cjelovita, a drugo, da struka mora biti uključena. Što znači cjelovita obnova? Konstrukcijska obnova, koja je jedina obnova o kojoj cijelo vrijeme govorimo, je tek manji dio obnove. I brojni naši građani nemaju sredstava za cjelovitu obnovu svoje nekretnine, zbog čega neće pristupiti vjerojatno ni konstrukcijskoj obnovi. Ono čemu se također ne govori je da ta konstrukcijska obnova iz Fonda solidarnosti ide samo prema vraćanju građevina u postojeće stanje. Dakle, nama su potrebna dodatna sredstva da bismo ispoštovali zakon o obnovi i da bismo nadogradili naše ranjive građevine prema suvremenim standardima tako da bi one doista postale otporne na potrese. Imamo li ta sredstva? Jesmo li ih osigurali i obnavljamo li uopće s protupotresnim standardima na umu je otvoreno pitanje. Bez naših sredstava i da dobijemo i povučemo sve sredstva iz Fonda solidarnosti, konstrukcijska, a nikoja druga obnova neće se dogoditi. Savjet koji postoji unutar zakona je mrtvo slovo na papiru, struka uporno upozorava da se njezine prijedloge ne uzima u obzir i zbog toga imamo kaos kakvom svjedočimo i danas. Osnovni problem obnove u sporost procedura je jedna upravljačka kriza.
Mi smo na čelu Ministarstva graditeljstva dobili novog ministra koji uopće nije bio dio obnove niti je upućen u nju. Istodobno, na čelu fonda i dalje nemamo ravnatelja nego tek vršiteljicu dužnosti. Ta upravljačka kriza naravno preljeva se i na sve ostale procese u obnovi. Ono što ostaje kao trajni problem, na što smo upozoravali od početka i za što je suodgovoran gradonačelnik grada Zagreba Tomislav Tomašević, je neprovediv zakon o obnovi. Zakon o obnovi nije olakšao procese, zakon o obnovi pokazao se neuspjelnim eksperimentom, kao što je rekao njegov sam autor, gospodin Uhlir, i zakon o obnovi i danas koči i onemogućava obnovu. Za to su zaslužni oni koji su htjeli pompoznim izjavama dobiti medijsku pažnju i osigurati političke bodove. Na krilima toga su neki postali gradonačelnici grada Zagreba, HDZ je prihvatio tu igru i sada imamo situaciju da obnovu ne možemo provesti u praksu, ne samo zbog upravljačke krize, nedostatka transparentnosti procedura, nemogućnosti dodjele sredstava i sporosti svih procesa, nego i zbog zakonskih akata koji koče sve to zajedno.